Pozdrav svima novima. Ja sam i dalje, dakle, Denis Lošiček, kao što je Marijana ispomenula, asistent na odsjeku za psihologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu i član CROSDE. Ovo drugo predavanje bavit će se radom sa tabličnim podacima u nekom konkretnije. To je ono o čemu smo pričali u prošlom predavanju. Rad sa istraživačkim podacima, pod navodnicima, u užem smislu. Samo se palim štopericu, slučajno sam ugasio monitor. Ispod imate naveden moj kontakt. Možete se slobodno javiti sa pitanjima, prijedlozima, željama, nadam se ne i uvredama. Twitter je osobni, metodologija, statistika i politika, laički. Dolje je korisnički račun na GitHubu, na kojem su dostupni i svi materijali vezani uz ovo i prethodno predavanje. U skladu sa naslovom, ovdje ćemo se baviti, dakle, tabličnim podacima konkretno. To su podaci koji nastaju često u društvenim istraživanjima kao ishod nekakvih anketa, ali nastaju i u drugim granama znanosti i u možda humanistici, tu nisam zbilja upoznat. Ali u svakom slučaju takav format podataka javlja se relativno često kroz bilo kakav istraživački rad. Stoga smo odlučili posvetiti ovo jedno kratko predavanje kako bismo vas upoznali sa nekim dobrim praksama rada sa tabličnim podacima. A i sa nekim lošim praksama, što ćete također vidjeti kroz ovo izlaganje. Za početak, prije nego krenem na neke savjete i prijedloge, hoću napomenuti da ćete možda kroz ovu prezentaciju shvatiti da se dio ovih savjeta ne odnosi nužno na vas. To možda pogotovo vrijedi za one ljude koji provode ankete putem nekakvih online servisa, kao što su Lime Survey ili SurveyMonkey, jer ti servisi dio tih problema rješavaju za vas. Dio problema ne rješavaju, zato jer se dio ovih savjeta odnosi i na čišćenje podataka, a ne samo na njihovo stvaranje. S tim rečenim, osvrnut ću se za početak na Excel kao jedan od najčešće korištenih alata za rad i pregledavanje tabličnih podataka, a koji ima neke svoje specifičnosti koje su tragikomične ili čisto tragične. Primjerice, jedan recentan primjer ove godine, prije skoro dva mjeseca, kad sam ja počeo raditi otprilike u ovom arhivu, se u Britaniji ispostavilo da je izgubljeno nekoliko tisuća pozitivnih slučajeva COVID-a, dakle nekoliko tisuća pacijenata, zato jer Excel, koji su oni koristili za čuvanje tih podataka, jednostavno u nekom trenu više nije mogao bilježiti toliki broj unosa, te se jednostavno podaci nisu spremali. Možete zamisliti da je to imalo dosta negativan utjecaj na širenje virusa po Velikoj Britaniji. Osim toga, jedna simpatična karakteristika Excela je to da voli stvari smatrati datumima, i to ide toliko daleko da su znanstvenici koji se bave genima, genetikom i srodnim područjima odlučili jednostavno odustati od Excela, ne na način da ga neće koristiti, nego su odlučili prestati boriti se i jednostavno promijeniti imena gena kako ih Excel ne bi tumačio kao datume, zato jer naravno ako se bavite genima, ne želite da vam podaci budu 11. svibnja, nego želite da bude neki gen koji je zapravo relevantan, jeli, za genetiku. Međutim, iako sad ovo možda zvuči kao nekako vrijeđanje Excela, nepretjerano prikriveno, Excel sam po sebi nije nužno kriv za brojne stvari koje radimo sa tabličnim podacima, a koji narušavaju njihovu kvalitetu. Najčešće smo krivi mi sami. I to mi sami je zapravo tema ovog izlaganja, odnosno pokušat ću vam dati nekoliko savjeta o tome kako se obraniti od ružnih podataka koji izazivaju suze i tugu u životima istraživača. Temeljni princip koji vrijedi za rad sa ovim tabličnim podacima, a vjerojatno i za brojne druge stvari u životu, jest to da što god da radite, budete konzistentni.
To se odnosi na velik broj aspekata rada sa tabličnim podacima. Između ostalog znači da koristite konzistentna imena varijabli. Dakle, nemojte imena varijabli pisati malo velikim slovima, malo malim slovima, malo ih odvajati sa podvlakom ili ti underscorom, malo pisati sve riječi skupa i sl. Osim toga, koristite i konzistentne oznake vrijednosti. Opet, kao što sam ranije rekao, u nekim slučajima to vaši alati rješavaju za vas. Dakle, ako imate neki upitnik na Lime Surveyu, ne morate brinuti oko toga hoće li se ženski spol bilježiti kao ženski ž, z, f, jer će vjerojatno Lime Survey njega bilježiti konzistentno uvijek na isti način, neovisno o tom koju oznaku odaberete. Međutim, u nekim drugim situacijama, pogotovo ako variable rekodirate ili ako radite sa nekim podacima koje ste preuzeli sa nekih drugih izvora, primjerice iz nekih registara Republike Hrvatske, najčešće ste na to da se vrijednosti možda ne označavaju u potpunosti konzistentno. Također koristite konzistentne imena datoteka, što pogotovo vrijedi ako radite u nekim područjima u kojima vaši podaci nisu pohranjeni u jednoj datoteci, nego u njih nekoliko. To je recimo čest slučaj u eksperimentalnoj psihologiji, odakle ja nekako potičem, gdje često za svakog sudionika imamo posebnu datoteku koja sadrži nekakva recimo vremena reakcija na različite podržaje. Osim toga, koristite konzistentan format datuma. Mi ovdje preporučujemo standardizirani ISO format koji na prvo mjesto stavlja 4 znamenke koje označavaju godinu, zatim crticu, 2 znamenke koje ograničavaju mjesec, označavaju mjesec, zatim ponovo crticu, znamenke koje označavaju dan. Ovaj tu format zapisivanja datuma ima jednu prednost, to je da je međunarodni standard. Druga je to što ako koristite taj format za obilježavanje imena datoteka kao neki, ili foldera kao neki prefiks, kad sortirate po nazivu te jeli, foldere ili datoteke, oni koji su kronološki najnoviji pojavit će se na vrhu ili na dnu, ovisno o tome kako ste sortirali. Pa ako napišete, ako iskoristite neki drugi format datuma, primjerice prvo dan pa onda mjesec, i onda te godina moguće se to negdje usput poremeti zbog načina na koji radi sortiranje na operativnim sustavima. Pričamo o konzistentnosti, jedan primjer nekonzistentnosti. Ovo je izvadak iz registra znaka Republike Hrvatske, koji će biti jedan primjer koji se proteže kroz cijelo ovo izlaganje, zato jer ima nekih zanimljivih osobina koje su meni bile simpatične za prikazivanje nekih loših praksi. Ovdje konkretno ćemo vidjeti jest to da se između ostalog vrijednosti uopće ne bilježe konzistentno unutar ovih pojedinih ćelija. Primjerice, u prvom redu imamo Denisa Bevendu, koji je glavni tajnik neke stranke, napisan na prvom mjestu, zatim je Marijan Pavliček, zapisan kao predsjednik na drugom, dok u dva druga slučajeva, kod Ive Josipovića, predsjednika stranke na Republike, imamo jeli, njega napisanog na prvom mjestu, a Renata Peteka na drugom mjestu kao glavnog tajnika, što je u suprotnosti s ovim prvim redom. U startu ovdje dakle, imamo podatke koji nisu konzistentno unošeni, što može stvoriti probleme kad pokušate s tim podacima bilo što napraviti. Ono što također možemo primijetiti u ovom setu podataka je to da u jednoj ćeliji imamo više različitih podataka. Imamo varijablu osobe u kojoj su smješteni i predsjednik, i dopredsjednik, i predsjednik, i potpredsjednik. Negdje imamo, kao što smo vidjeli na prethodnom slajdu, predsjednika i glavnog tajnika ili članove nadzornog odbora i sl. Osim toga, u suprotnosti sa ovim što vam savjetujem, ostavljene su neke prazne ćelije. Primjerice, stranka Alternativa, kao što sam spomenuo u prethodnom predavanju, za one koji su bili, ispričavam se na ponavljanju, ali simpatičan mi je primjer. Stranka Alternativa nema skraćeni naziv, što je možda u redu, jer zašto bismo kratili to, ali također ta stranka nema ni OIB. A budući da sve stranke oko nje imaju OIB, meni trenutno ne pada na pamet zbog čega taj OIB nedostaje. Je li ta stranka uopće ne posjeduje OIB, ili ga je neko zaboravio unijeti, ili ga je neko slučajno obrisao, ja ne znam. Stoga stavite neku eksplicitnu oznaku, na primjer, to može biti NA, klasična skraćenica za not applicable, tako da onda kad neko otvori vaš set podataka i vidi
aha, OIB je MA, dakle, svjesni smo da to nedostaje. Naravno, kako ćete točno kategorizirati i označavati podatke koji nedostaju, ovisi i o vašem području i o nekoj namjeni tog seta podataka kojim radite. No, tome ću reći malo više, nešto kasnije. Također, nešto je bitno za napomenuti je da nikako ne koristite formatiranje ćelija za pohranu podataka. To znači da nikakvo bojanje ćelija ili bojanje teksta u ćelijama ili boldanje ili italik ne smije nositi bilo kakve informacije. Iako je to možda vizualno zgodno kada otvorite Excel, te podatke je užasno teško, ako je uopće i moguće, izvući van u bilo koji drugi format. Također, nemojte spajati ćelije, iako to možda povećava estetski dojam Excel tablica, stvorit će kaos kad se da pokuša analizirati koristeći nešto što nije Excel. A možda i koristeći nešto što je Excel. Ako ste dobili neki dojam da ja ne koristim Excel, dobili ste dobar dojam, tako da tu iskreno ne znam. Za primjer, uzmemo ponovo ove osobe u političkim strankama. Dakle, vidimo da je Darinka Kosora, koji je predsjednik HSLS-a, nije. Zatim imamo ovdje nekog predsjednika, do predsjednika, tu imamo Nikšu Vukasa, poslovnog direktora, Bern, koji je što predsjednik SDP-a i nekog predsjednika ključnog odbora stranke. I sad zamislite da umjesto ovakvog seta podataka pričate sa nekim kolegom ili nekom kolegicom koji eto, se bavio političkim strankama i dan da skup podataka koji izgleda ovako, gdje je svaki predsjednik označen crveno, svaki dopredsjednik nekako plavo, Nikša Vukas kao poslovni direktor označen nekako žuto-naranđasto, a Bogdan Rkman kao predsjednik izvršnog odbora označen je zeleno. Sad svi da imate neku dokumentaciju, neke metapodatke koje vam govore da su svi predsjednici označeni crveno, svi dopredsjednici plavo, bilo bi užasno teško na neki automatiziran način izvući te informacije iz ovakvog datoteka. To nije ovako kao što je ovdje prikazano 15-ak redova u ćelijama, u redova u tablici, međutim ovaj cijeli registar ima 200, čini mi se, i nešto redova i 200 je nešto puta iščitavati tko je crven, u kojoj stranci, a tko je zelen, je napadno. A kako bi se to učinilo računalno, ja iskreno u ovom trenutku nemam pojma, čuo sam da je moguće, međutim, na sreću nisam se nikad susreo sa ovakvim podacima. Ovaj primjer sam po sebi možda djeluje dosta ekstremno i čak karikirano, međutim, jedan realni možda primjer je to da dobijete neki set podataka u kojem su neki sudionici označeni crvenom bojom, zato jer je netko prosudio da su njihovi podaci iz nekog razloga sumnjivi. Primjerice da su rezultati na nekoj mjeri ekstremni. U tom slučaju, opet ako učitate takve podatke u bilo koji program koji nije Excel, dakle recimo u SPSS ili u Jamovi, o kojem će Vedran pričati sutra, ili u R ili u Python, bit će vam teško izvući tu informaciju da su konkretno ti sudionici označeni kao sumnjivi ili oni koji imaju neke ekstremne vrijednosti. Stoga je bolje napraviti jednostavnu varijablu koja se zove recimo u ovom konkretnom primjeru outlier ili ekstrem i staviti vrijednosti 1 ili 0 ili true ili false koje označavaju da osoba je ili nije ekstrem. U svakom slučaju, bilo kakva informacija koju bilježite u tablicama, bilježite eksplicitno kao varijable, nikako kao različita formatiranja. Kroz ovaj i prethodni slajd sam istaknuo nekoliko negativnih stvari koje sam ja uočio u ovom tu skupu podataka, pa da ne bi ostalo samo na tome da prigovaram, potrudio sam se i uzeo nekoliko redova i pokušao ih reformatirati na neki način koji meni djeluje smislenije. Konkretno, ovdje sam uzeo samo varijablu osoba i ono što možete vidjeti da sam ovdje napravio je da sam svaku osobu odvojio u zasebnu varijablu. Pa imamo varijablu predsjednik, gdje imamo Darinka Kosora, neke druge ljude koji su predsjednici stranaka. Imamo varijablu dopredsjednik, gdje su navedeni dopredsjednici. Ono što je bitno, svaki dopredsjednik, u ovom slučaju gdje ih je više, je odvojen točkom zarezom, nekim znakom koji možemo lako prepoznati u svakom ovom nizu znakova i po kojem možemo lako podijeliti taj niz znakova na
nego da. Također imamo za glavnika, a osim toga uz svaku varijablu za neku poziciju na stranke, primjer predsjednik, imamo i neku varijablu koja ima sufiks fun kao funkcija, jer sam ja ovo konstruirao kao nekakvu funkciju, u nedostatku bolje ideje kako da to nazovem, gdje piše što ta osoba radi u konkretnoj stranci. Pa za predsjednika stranke koje ja i dalje smatram HSLS, vidimo da on predstavlja i zastupa. Za dopredsjednika smo ovdje stavili da ga nema. Time označavamo da smo svjesni toga da nema vrijednosti u ovoj varijabli dopredsjednika i da je u redu da je nema, jer stranka nema dopredsjednika. Također, u skladu s tim, u varijablu dopredsjednik underscore fun sam stavio vrijednost nije primjenjivo da označim da ne možemo pričati o tome da dopredsjednik ima bilo kakvu funkciju jer nema dopredsjednika. Kad dopredsjednik ne bi imao apsolutno nikakvu funkciju, ali bi postojao, mogli bismo ovdje napisati nema funkciju ili ponovno nema. Ono što je zadnje što hoću samo istaknuti na ovom tu, na ovoj tu slici, jest to da sam konzistentno pisao prezime pa ime, te da sam te dvije vrijednosti odvajao sa ovim underscorom, to jest podvlakom. Također, ono što sam odlučio napraviti jest, ako neko ima dva prezimena, ovdje je samo Vladimir Novotni, ja sam izmislio ovo prezimenko jer mi je trebalo, dijelove prezimena odvojio sam crticom, isto bismo mogli napraviti da Vladimir ima i drugo ime, imenko, pa da prvo i drugo ime također odvojimo crticom. Glavno opaska vezano sve ovo je da ne postoji nužno jedan točan ili jedan pogrešan naziv. Primjerice, meni se u ovom trenu može prigovoriti to da u varijabli predsjednik imam dvije vrijednosti, ime i prezime. Tome možemo doskočiti, tako da jednostavno varijablu podijelimo u dvije, predsjednik ime, predsjednik underscore, to je podvlaka ime, i predsjednik podvlaka prezime. To bismo ovdje mogli lako napraviti i automatizirano, zato imamo ovaj konzistentan znak koji odvaja ime i prezime. Također možemo raspraviti o tome koliko je dobro pisati sve do predsjednike u jednu čeliju. Možda bi bilo bolje jednostavno pisati do predsjednik 1, pa napisati Branka Dilberovića, pa do predsjednik 2, pa napisati Ivana Patruna. Ovdje ne postoji točan odgovor. I tu se vraćam na ono što sam pričao u prethodnom predavanju, da mi zapravo aktivno konstruiramo setove podataka koje analiziramo. U ovom slučaju, ovisno o tome koja je konkretna namjena ovog seta podataka, koje su konkretne analize koje želimo raditi, mogli bismo ovaj skup, onaj prethodno prikazani skup podataka pročistiti i prikazati na različite načine. Recimo, ako me samo zanima tko su dopredsjednici, možda mi je jednostavnije imati ih u istoj varijabli pa ih samo izlistati. Ako želim raditi nešto sa svakim pojedinim dopredsjednikom, možda mi je bolje imati više varijabli. To je onaj dio u kojem vi unosite vlastitu prosudbu i svoju neku ekspertizu u danom području, da vidite i naravno svoje planove za istraživanje, da vidite kako je najbolje strukturirati svoje podatke. Također, prve te varijablama davati smislene nazive. Dakle, A1, A2 i A3 nisu nužno smisleni nazivi. Svakako izbjegavajte posebne znakove, kao što su uskličnik, upitnik, et i sl. Zato jer ti znakovi imaju obično neku posebnu funkciju u različitim programskim jezicima. Neki ljudi će koristiti SPSS ili možda Jamovi i neće imati problema sa analiziranjem takvih varijabli. Međutim, ako neko koristi R ili Python, prvo će morati ili pročistiti imena varijabli koja sadržavaju te posebne znakove, ili će morati na neki način svaki put svojem softveru eksplicirati da su to dijelovi imena varijabli, a ne neki posebni kodovi ili posebne funkcije unutar jezika. I to je naravno naporno i otežat će rad vašim podacima bilo kome ko ne koristi isti softver kao i vi. Osim toga, izbjegavajte razmake u imenima varijabli, zapravo iz istog razloga kao i za posebne znakove. Zamijenite ih sa podvlakom, to je s underscorom,
pri čemu je ovdje naglasak na podvlaci, dakle nemojte staviti crticu, jer crtica također, možete zamisliti, ima posebnu funkciju u brojnim programskim jezicima, označava oduzimanje. U konačnici, ako možete, izbjegavajte dijakritičke znakove u imenima varijabli, ali također i u vrijednostima varijabli. Primjerice, ako bilježite spol, nemojte pisati ž kao ženski, nego pišite z kao ženski, ili jednostavno f kao female. Naravno, ako dobijete, to zna se dogoditi da ako dobijete neki skup podataka koji ima dijakritičke znakove, ono što se vama prikazuje u kojem god softwareu da otvorite, bude nešto ovako ružno sa nekakvim rombovima koji imaju nekakve upitnike ili nešto još gore, rijetko nešto puno bolje. Naravno, u nekim slučajevima dijakritički znakovi se ne mogu izbjeći, kao što je i ovaj slučaj. Dakle, bitno nam je je li ovo HCSP ili HCSP ili HCSP. Isto kao što nam je bitno da je ovo Trg Nikole Šubića Zrinskog, a ne Nikole Subica Zrinskog eventualno. Naravno, kao što je to ovdje to čak nije ni toliko strašno, gore je u nekim setima podataka koji se bave recimo jezikom, dakle ako ima lingvista među vama koji se bave hrvatskim, vjerujem da vam je da su vam č, č, š, dž i slični znakovi vrlo dragi. U tom slučaju, ako ne možete izbjeći dijakritičke znakove, pazite na encoding, tj. Enkodiranje tih znakova u vašem softveru. Encoding sam po sebi je opširna tema u koju neću ovdje ulaziti, međutim, napominjem vam da biste mogli googlati i eventualno doskočiti vlastitim problemima. Ono što također hoću reći je da u imenima varijabli vrlo vjerojatno možete izbjeći dijakritičke znakove, neovisno o tome čime se bavite. Dakle, ako imate političke stranke, možete imati političke stranke. Ako imate jezične vrijednosti, možete imati jezične vrijednosti, bez da se izgubi puno informacija. Ono što je također bitno, što sam spomenuo i u prethodnom predavanju, dakle, bilo kakve promjene na datotekama sa sirovim podacima nemojte raditi. Isto tako, nemojte raditi apsolutno nikakve analize u datotekama sa sirovim podacima. Ako radite neke analize, napravite kopiju, to je ako hoćete raditi neku analizu direktno u podacima, na primjer ako imate Excel, pa hoćete u Excelu računati nekakve aritmetičke sredine ili raditi nekakve grafove, radite to u kopiji sirovih podataka. Isto vrijedi, dakle, sa bilo kakvim čišćenjima, uklanjanjem varijabli, uklanjanjem redova, dodanjem varijabli i sl. Također, kao što sam spomenuo već i ranije, napravite sigurnosne kopije, dakle backup, na nekoliko različitih mjesta, fizički odvojenih i osiguranih, pohranite svoje sirove podatke, jer iza njih stoje mjeseci truda i najvjerojatnije mjeseci truda i ekspertiza i vrijeme i novac koji će vam biti teško povratiti. Bit će vam žao ako jednog dana te podatke izgubite. Ako niš drugo, morat ćete ponavljati cijelo istraživanje. Mislim da se to zapravo nikom ne da. Druga tema, uglavnom. U svakom slučaju, uz podatke vežite i neke meta podatke. To može biti napravljeno kroz dva dokumenta. Bitno je da bude što je više moguće strukturirano. Možete, na primjer, napraviti jedan tablični dokument u koji ćete zapisati u svaki stupac, imati nekoliko stupaca. Prvi, recimo, može biti ime varijable, gdje piše ime varijable onako kako stoji u setu podataka, dakle, spol, dob, što god. Drugi stupac može biti objašnjenje varijable, na primjer, u slučaju spola može biti konkretno pitanje koje je postavljeno da bi se sudionici izjasnili. U slučaju dobi možemo napisati starost sudionika u godinama, u mjesecima ili što god da je primjenjivo. Također, bilo bi dobro zabilježiti raspon vrijednosti, teoretski i opaženi. Naprimjer, ako ste koristili neki upitnik i znate da, to je često ide za psihologa, dakle ako ste koristili neki upitnik i znate da se raspon vrijednosti na tom upitniku kreće između 10 i 30, to je dobro zabilježiti, tako da ako neko uzme podatke i vidi vrijednost 35, zna da je nešto pošlo po zlu. Osim toga, uz takvu tabličnu strukturu, takozvanog data dictionarya ili codebooka, to je kodne knjižice, gdje objašnjavate same varijable, trebate staviti i neki dokument gdje je zabilježen kontekst u kojem je nastalo istraživanje, dakle, koji je bio uzorak, koja je bila ciljna populacija, kad je provedeno prikupljanje,
kako je provedeno prikupljanje podataka, dakle koristeći koje alate, koji su upitnici korišteni i sl. Primjer meta podataka izmišljenih i data dictionary također izmišljenog za jedan također izmišljeni set podataka imate na GitHubu vezanom uz, ovaj, uz ovo predavanje. Da sve ne bude tužno i ružno i kritično prema Vladi Republike Hrvatske ili Ministarstvu uprave koje na raspolaganje stavlja registar političkih stranaka Republike Hrvatske, ovdje vam prikazujem jedan set podataka koji je relativno čist i relativno lijep. Naravno, opet možemo i o tome diskutirati. A relativno čist i relativno lijep je zato što su ovi podaci izmišljeni, a predstavljaju nekakvu izmišljenu anketu u kojoj smo bilježili neki spol sudionika, njihovu dob, years underscore service, što označava neku njihov radni staž, n underscore children, što označava broj djece koje su sudionici imali, work underscore satisfaction bi bio nastavak, koji označava nekakvu neki rezultat na nekom upitniku koji mjeri zadovoljstvo poslom, i elections underscore 2020, što označava stranku na koju su, za koju su sudionici glasovali na parlamentarnim izborima 2020. Naravno, stranke su izmišljene. Ono što možemo vidjeti, dakle, osim što možete ovdje primijetiti, dakle, sve varijable napisane su malim slovima, dijelovi imena odvojene su ovom podvlakom, imena su odmah na engleskom jer je ovdje zamišljeno da se set podataka dijeli jeli, sa međunarodnom istraživačkom zajednicom. I ono što ovdje primjećujemo, dakle, spolovi su kodirani kao F i M, ako neka vrijednost nedostaje, stavljena je vrijednost NA, koja označava OK, svjesni smo toga da ta vrijednost nedostaje. O razlozima nedostajanja, opet kao i ranije, što sam kratko spomenuo, možemo pričati, dakle, je li nam bitno razlikovati to da sudionik nije uopće odgovorio na pitanje, to da nije htio odgovoriti na pitanje, to da na njega nije iz nekog razloga primjenjivo. Dakle, trebaju li vam toliko detaljne informacije o nedostajanju, ovisi o tome u kojem području radite i o tome koje, koji je konkretan cilj vašeg istraživanja. Ovo je biti kraj, a prije nego krenem na pitanja, to je prije nego što vam otvorim prostor za pitanja, ću se nakratko osvrnuti na ono što sam spomenuo, da nekad online servisi za ankete, recimo, rješavaju dio ovih problema. Nekad ih i uzrokuju, i to vam samo hoću reći jedan primjer s kojim sam se ja nedavno susreo, koji je u meni izazvao duboku tugu i začuđenost. Dakle, ja sudjelujem u nastavi na odsjeku za psihologiju i kako je krenula ova pandemija, kako smo krenuli online, prošle... Ne, to je bilo zapravo nepovezano s tim. Prije pandemije smo proveli neku anketu internu među studentima da vidimo kako su zadovoljni sa nekim aspektima nastave. I koristili smo Microsoftov ekvivalent Google Formsa, za kojem trenutno ne znam ime, vjerojatno je nešto kao Microsoft Forms, i da bismo prikupili te podatke, zato je to ono što imamo na raspolaganju preko Office 365 sustava koji nam je dostupan preko sveučilišta. Naravno, imali smo neka pitanja, tipa slažem se, uopće se ne slažem, slažem se u potpunosti, i zaključili smo da nam nije u tom trenu bilo potrebno navoditi one vrijednosti između, tipa da 3 znači niti se slažem, niti se ne slažem, a da 2 znači djelomično se ne slažem. Ono što se dogodilo kad sam probao te podatke preuzeti, jest to da sam shvatio da taj Microsoft Forms nije uopće bilježio vrijednosti koje nemaju labelove. Dakle, ako ja nisam napisao niti se slažem, niti se ne slažem kao vrijednost opcije u sredini, Microsoft je zaključio da ja jednostavno očito ne želim znati što to znači i da to ne želim razlikovati od brojeva 2, 3 i 4, jer oni također nemaju vrijednosti, i samo je ostavio praznu ćeliju. To je naravno nešto što smo mi isto možda, čemu smo mi možda mogli doskočiti unaprijed, da smo zapravo se potrudili imati nekako testiranje te ankete. Međutim, meni je ideja da bi se tako nešto moglo dogoditi bila toliko udaljena od bilo kakvog razumijevanja ovog svijeta u kojem živim, da jednostavno nije mi ni palo na pamet. U svakom slučaju, ono što hoće, što je poučna priča za ovoga, je da
provjerite kako se vaš alat ponaša u određenim situacijama i da vidite koliko kontrole imate nad tim, kako se podaci pohranjuju i kako podatke možete preuzimati s njega. To je to za sada od mene. Prošlo je skoro pa pola sata, ako dobro vidim svoj sat i boli me grlo od pričanja, pa ću za sad ušutiti i dati priliku za pitanja, ako ih ima. Također, primamo i osnovat ćemo ad hoc supervizijsku grupu za različite horror priče o podacima i o tome kako ste podatke sve vidjeli u svom životu i ne biste ih htjeli vidjeti nikad više. Imamo pitanjice, možda? Dobar dan, me čujete? Da. Hvala na ovom zanimljivom uvodu i koliko god se ove stvari činile banalne, treba ih non stop ponavljati jer spašavaju sate i sate posla. Nekad i nešto što se čini nepovratno ovoga, čine, omogućava da se spasi. Ne? Samo dvije kratke sugestije na tragu ovog što si pričao i jedno pitanje. Znači, ovo, onaj primjer sa kad si rekao da je uvijek bolje dodatno varijablu raditi, razlomiti neki zapis na više varijabli, ne? Kod onih potpredsjednika predsjednika, nekad je potrebno čak i razlomiti retke. Ne? Znači, jedan entitet koji unosimo razlomiti na više entiteta, a povezati ih pod nekim ključem. Ako hoćemo recimo raditi analizu po osobama koje su navedene u registru, a unutar jednog entiteta, ako nam entitet stranka, razlomiti tu stranku na toliko redaka koliko imamo osoba i svakoj pridružiti neki atribut, a onda stranku voditi pod ključem da je to jedinstvena stranka. Ne? Sad bi se uključio samo, dakle, puno hvala na tom komentaru. To je u biti nešto što neke stvari mi padne na pamet pa ih kažem, neke mi ne padnu, pa ne kažem. Ovo je super u biti primjer. Dakle, da, u nekom trenutku sam spomenuo da je jedan red jedna jedinica analize i to je baš isto na tragu one priče o tome da mi svoj set podataka konstruiramo dijelom subjektivno, dijelom objektivno na temelju onog što smo dobili. Tako je isto, recimo, u eksperimentalnoj psihologiji. Obično imamo za svakog sudionika, ne znam, nekoliko stotina redova koji su njegova vremena reakcija na neki pojedini podražaj. I tu opet jedan sudionik se provlači kroz više redova, ali jedinica analize nam je u tom slučaju vrijeme reakcije. Tako da ovo isto što ti kažeš je to ono, da, ako nam jedinica analize osoba u stranci, onda nam je ono, da, imat ćemo više redova, u svakom redu po jednu osobu u stranci. Tako da to isto strukturiranje ovisi o tome što želimo raditi. Uglavnom, to je super komentar, hvala na komentaru. Hvala tebi što si nas upozorio sve na to. Hoću reći da tu je, kako bih rekao, tu nije više, je manje. Ne? Tu je bolje se da truda kod početnog onog spremanja podataka nego kasnije to lomit pa ulazi s nekim sitaksama da prepoznaje u string neki pa da to lomi i tako dalje. To je, i drugo ono što isto se ne mogu dovoljno naglasiti je rezervacija praznih mjesta u nazivlju. Ne? Ovoga, tipičan primjer je kad ljudi nazivaju nekakve varijable ili entitete ili u stringovima različite verzije sa 1, 2, 3 umjesto da krenu sa 0, 1. Ne? Nadajući se da neće preći devetku, ne, u verzijama, ali uvijek se bolje ostaviti par nula ispred, kao što se za datum je rezervirano uvijek dva mjesna, da je ovisno to da li je to prvi 12 ili 11. Te nule spašavaju puno vremena. Ma dobro, to sam malo pametujem, jer je meni spasilo puno vremena to, ako se toga konzistentno držim, kao što si upozorio. Tražim zapravo pitanje, savjet, koju separaciju, koji znak rezervirati za separaciju? Zarez je najčešći, je tako, i u CSV-u je po defaultu, ali se može izabrati koja verzija za separaciju. Kad želimo tekstualne neke datoteke pretvoriti u baze, gdje imamo zapise ćelija odvojene nekakvom oznakom. Zarez je problem ne samo zbog stringova, u kojim često kad imamo otvoreni unos podataka, pa često je tako unutar tog stringa imamo zareze, ljudi pišu zareze. Ne možemo im reći nemoj pisati zareze, jer te previše traži to iz ispitanika, nego i zbog decimalne vrijednosti koje po hrvatskom pravopisu je zareza, ne točka. Ne? Pa da li imaš neku sugestiju samo što koristiti? Ti si koristio ovoga točku zarez negdje, u ovim primjerima, ne govorim za eksport, ne? Da. Točku zarez negdje, underscore,
Što nam predlažiš? Da, to je nešto o čemu smo mi u biti isto interno dosta pričali. Dakle, CSV je, kao što si rekao, tradicionalno comma separated values, dakle odvojeno zarezom. CSV, međutim, može biti, ne znam CSV, ali može biti odvojeno sa točka zarez. To, dakle, onaj zadnji primjer koji sam, to je onaj primjer razlamanja osoba po strankama koji sam ja koristio, je krenuo od pretpostavke da je datoteka odvojena zarezima i, kao što ste mogli vidjeti, to je u biti dosta strukturiran zapis gdje je jasno koji je element kako odvojen. I ovo baš što je isto super pitanje, dakle, jer također pokazuje koliko naše poznavanje onoga što zapravo mjerimo ulazi u to kako ćemo uopće pristupiti pohranjivanju podataka. Jer ovo što se isto dakle, spomenuo, ako imamo ili slobodan unos teksta od strane sudionika, pa da su oni skloni pisati zarez, ili ako imate neke, ono, ne znam, vrijednosti, varijabli koje mogu biti ono, doktorat, zarez, magisteri, to može narušiti kvalitetu tih podataka. Ja osobno mislim da nemam ono, one size fits all savjet, možda čak nisam ni pametan oko toga što kažem, što bi rekao. Svakako, čini mi se da, evo recimo kad pričamo konkretno o poljima koji imaju neki slobodan unos, da bi ja išao na točka zarez, jer je to, kao s jedne strane, je to standardizirani taj neki delimiter ili znak za odvajanje, a mislim da je malo vjerojatno da će ga ljudi napisati ikad. Ono što također treba imati na umu je da često kad se ti podaci ispremaju CSV, se može namjestiti to da se ti stringovi, odnosno nizovi znakova, jeli, pohranjuju pod navodnicima, i onda se softveru koji se koristi za obradu, ja recimo koristim R i znam da se tamo može, dakle možemo se reći ok, ono što je između jednostrukih ili dvostrukih navodnika tretiraj kao jedan niz znakova i to ti je jedna vrijednost. Dakle, to je isto neki način na koji se može doskočiti tim problemima. Nažalost, imam dojam da ovo ne odgovara u potpunosti na pitanje, ali isto tako čini mi se da je teško dati odgovor koji bi bio nužno široko primijenjiv. Sad Marijana možda... Da, ja samo mogu reći da se slažem s tim da zapravo nema univerzalnog savjeta oko toga koji delimiter koristiti, jer to zapravo ovisi o tome šta je u podacima. I ako se u samim podacima, u samim stringovima pojavljuje točka zarez, onda je možda bolje koristiti dvostruki točka zarez. Dakle, ono, u mom iskustvu rukovanja s različitim, recimo, bibliografskim podacima, na takve probleme se vrlo često nailazim i naprosto svaki put upotrijebim onaj delimiter za kojeg imam najmanju šansu da će mi se pojaviti u samim podacima. Tako da to je jedino bitno, a ako se i pojavljuje u podacima, onda imam to rješenje sa navodnicima koji su također dio standarda u comma separated values. Imamo još pitanja. Hoćemo, je li bolje deskriptivnu analizu odmah napraviti u Excel tablici? Je li to zadnje što sam... Jest, okay. To je zadnje, da. Je li bolje deskriptivnu analizu odmah napraviti u Excel tablici gdje su nam podaci, s obzirom da su nam sudionici istraživanja popunjavali upitnike kroz Google obrazac, ili je bolje snijeg je pao sa prozora, lijevo pa me iznenadilo, ili je bolje odmah krenuti podatke u SPSS ili statistiku pa tamo napraviti svu obradu podatka. Od deskriptivne preko kroacijska do multivarijatne. Meni dijelom se čini kao da je to u biti pitanje ukusa na neki način i onoga kako ste navikli raditi. Dakle, svakako ako radite deskriptivnu analizu u Excel tablici, ću se vratiti u ono što sam ranije spomenuo. Dakle, napravite kopiju sirovih podataka i onda u njoj radite analizu ako radite u Excelu. Ja osobno bih vjerojatno podatke odmah prenio u... izvezao ih iz Google Formsa u neki CSV file i to učitao u R i u njemu napravio sve analize, jer je meni tako jednostavnije. Ali čini mi se da je ovo zbilja, ne djeluje mi kao da postoji neka konkretna preporuka koju mogu dati. Ono što bi svakako bih preporučio zapravo je da probate koristiti neki software koji će vam omogućiti da te analize reproducirate na neki način. Primjerice, ako dođete sutra na ovo predstavljanje programa Jamovi, on ima tu zgodnu karakteristiku da bilo koju analizu koju ste proveli naknadno možete otvoriti i vidjeti koje su bile postavke te analize. Primjerice, ako radite, ne znam, analizu varijance,
možete kliknuti na nju i vidjeti je li označeno da su, ne znam, da je da vrijedi pretpostavka da su varijance jednake ili ne i slično. Ali u konačnici ja to mislim da je pitanje ukusa. Samo ću ovo za ovaj ima ovo jedno pitanje kako je napravljeno je semantski prikaz, to ću se javiti kasnije direktno. Pomoć za izvorovo pitanje, ako slučajno koristiš Python, mislim da Pandas library dobro rješava problem zareza i prepoznavanje zareza, razdjela varijable, a gdje je zbog decimale, nabrajanja i sl. Eto, hvala Iva. Ja u biti isto, ja ne koristim Python, ja, kao što sam rekao, to ne za podatke, ali znam da osobno sa Rom nikad nisam imao problema sa ni sa decimalnim zarezima, čini mi se, ni sa tim otvorenim pitanjima, niti bilo čim. Dakle, mislim da ti softveri zapravo dosta dobro, mislim to su oni stari softveri i da dosta dobro se snalaze sa tim posebnim oznakama koje jesu učestale u podacima. Kaj, Marijana, ima li još to? Ili ima li netko drugi? Netko? Ne vidim još nikakvo pitanje. Ja ću sam onda nakratko pomenuti. Možeš, mislim, možeš. Tu su, dakle, sadržaj ove prezentacije primarno je temeljen na radu Karla Bromana i Kara Wu, Data Organization and Spreadsheets. Rad je u otvorenom pristupu, kratak je i dosta koristan. Dakle, ima dosta zgodnih savjeta. Neke od njih ja nisam ovdje pokrivao zbog duljine prezentacije. Opa. To sam samo htio reći. Što se budući u nedostatku druge stvari, dakle što se schematskog prikaza direktorija tiče, dakle ja sam na Linuxu i tamo ima naredba tree koja napravi schematski prikaz direktorija. Ne znam, vjerujem da postoji nešto slično za Windowse, ali jedino što mogu napraviti je googlat to, isto kao i svi vi, ali mogu googlat recimo tree for Windows, zvuči kao da neću dobiti ništa korisno. Ali mogu, da. Dakle, tree, doslovno tree. Kao drvo. Ne, ovo je direct message, ispričam se. Tree. Tako. Nisam sigurna. Što? Nisam sigurna da postoji nešto slično za Windowse. Ali, da, trebalo bi googlati. Okay. Imamo li još možda koje? Imamo li još nekih pitanja? Kao što sam ranije rekao, primamo i... Može jedno kratko pitanje, to je sugestija. Može. Evo, za početak pohvala na ove prezentacije, stvarno sjajno i stvarno jedan odličan gentle introduction u cijelu ovu tematiku. Hvala. Sad kao sam mala možda sugestija za neke od vaših sljedećih webinara i radionica, koji idu možda malo dalje od ovog gentlenessa i slično. S obzirom da sve češće imamo neku vrstu longitudinalnih istraživanja, bilo da se radi o kohortnim istraživanjima ili različitim oblicima ponovljenih mjerenja. Mislim da bi bilo jako zgodno cijelu ovu priču oko metapodataka, imenovanja varijabli također opisati, to je ponuditi neke savjete i najbolje prakse za taj tip podataka i taj tip istraživanja. Posebice kako formirati kodnu knjigu, imenovati varijable, napraviti nekakav učinkovit pregled korištenih varijabla kroz određene točke mjerenja. Pa i primjerice konvertiranje između long i wide formata ili tako nešto, čisto to bi moglo biti ljudima također vrlo, vrlo korisno. Eto. Hvala Gorane. Dakle, yes. Je li neko pokušava pričati osim Marijane? Ne? Marijana, hoće ti nešto reći? Ne. Ja hoću reći da je super prijedlog, dakle i u biti nam je drago da se javljate sa tim i konstruktivnim sugestijama, jer u biti mi jesmo tu na neki način jeli, da služimo vama, to je da pomognemo istraživačima oko njihovih potreba. A za to nam je bitno znati koje jesu vaše potrebe da vam možemo pomoći. Ovi tu sadržaji sami po sebi su zapravo nešto što bi nama bilo super organizirati kroz neku cjelodnevnu radionicu ili višednevnu radionicu. Međutim, u danim uvjetima, dakle, nije zgodno online raditi sa takvim stvarima jer svako ima svoj set podataka, bla, bla, bla. Ali svako za neka bolja vremena to stoji. Ono što hoću reći za longitudinalne podatke, što mi pada na pamet ovako na prvu, mada eto, moje istraživanje u principu nisu longitudinalna, je svakako to da mi se čini da tu konzistentnost pogotovo puno znači. Pogotovo ako koristite neke programske jezike,
a možete, ono, ako imate dva dataseta koji imaju iste varijable u sebi, samo su dva različita trenutka u vremenu, možete su što je dio posla tako da vam se varijable zovu nekako konzistentno, pa ona, recimo, barem deskriptivne podatke možete lako dobiti iz jedne te iste skripte, samo ju primjenite na dva različita seta podataka i slično. Ali da, ova pitanja longitudinalnih podataka, to je meta podataka i data dictionary za longitudinalno istraživanje je nešto svakako što je ono, sema tema samo za sebe.